Mi smo dotaknuli i međunarodne teme. Naravno, tema je bila stanje u Ukrajini nakon ruske agresije i invazije, gdje smo jasno prenijeli naš stav o osudi te agresije, kršenju međunarodnog prava, svih načela međunarodnog poretka, velikoj humanitarnoj krizi koja je nastala napuštanjem svojih domova više od 12 milijuna Ukrajinaca, više od 5 milijuna Ukrajinaca je napustilo Ukrajinu, Hrvatska pomaže Ukrajini i politički i diplomatski i vojno i humanitarno i gospodarski i činit ćemo to i dalje s uvjerenjem da radimo ono što treba činiti i pomoći prijateljskom ukrajinskom narodu. Ali se isto tako zalažemo za mir, za prestanak sukoba i zato smo godinama govorili da je model mirne integracije Hrvatskog podunavlja bio najprimjereniji kako bi se sporazumi iz Minska oživotvorili i na kraju doveli do mirne integracije okupiranih područja Ukrajine. Također cijenimo i sve napore Svete Stolice i Svetoga Oca u pogledu ostvarivanja mira i njegove ponude da pomogne da se dođe do mira pa i do prekida vatre.